101. Kako je moguće da se usred glavnog grada jučer umalo dogodilo krvoproliće, a počinitelji dobili samo prekršajne prijave? Ja zaista ne vidim nikakav razlog da se ljudi ganjaju u čoporima po ulici samo zbog toga što su drugačiji. Je li Hrvatska spremna ostati bez misije OESS-a? S obzirom na činjenicu da još uvijek postoji jedna vrsta arbitrarnog odnosa u suđenju prema različitim pripadnicima različitih etničkih grupa, odnosno Hrvata i Srba. Carla Del Ponte ubrzala Crnogorce u istrazi za zločine u logoru Morinja. Prema Srebrenici je krenuo marš mira. Hrvati u BiH još uvijek pojma nemaju koliko bi entiteta, a Ljubo Jurčić hoće li preksutra postati kandidat za premijera? Bilo bi potpuno logično i najfunkcionalnije da to bude u smislu kandidature, a u izborima o tom potom da to bude gospodin Milanović. Pozor, aktualni 101, u eteru, radija 101. Jučerašnji niz napada na sudionike Gay Pride-a u kojima je što ozlijeđeno, što pretučeno, što brutalno izvrijeđeno više desetaka pripadnika takozvane LGTB zajednice, na površinu su iznijeli probleme oko kojih nam se valja zamisliti. Prvo, je li moguće da u 2007. u Hrvatskoj postoji tolika količina mržnja koja u svojoj eskalaciji ne bira ni mjesto ni sredstva? Ogorčeni, ali i revoltirani činjenicom da je primitivizam uzeo maha usred bijela dana pod opsadom policije u glavnom gradu države koja samo što nije ušla u Europu, pripadnici čitave hrvatske LGTB scene danas su oštro osudili napade te njima zatražili očitovanje svih relevantnih državnih institucija, rekao jedan od organizatora Pride, naš novinar Marko Jurčić. Pogotovo od premijera i Sanadera osobno, od kojeg tražimo da se nedvosmisleno osudi homofobija i imenuje kao zločin iz mržnje i nasilje nad našom populacijom. Očekujemo takvu osudu od predsjednika Republike Stjepana Mesića, koji je u svoje ime i u ime Ureda predsjednika Republike podržao skup Zagreb Pride. Zahtjevamo tražimo sastanak s predsjednikom i premijerom da definiramo jasan program obračuna s homofobijom i transfobijom na nacionalnoj razini. Da bi međunarodna blamaža bila još veća, napadači nisu poštedjeli ni strane državljane pristigle na Pride, pa tako ni talijanskog senatora Gianpaola Silvestrija, inače zastupnika Vijeća Europe. Napad se dogodio u Tkalči kada je skupina čelovih mladića nasrnula na desetak Prideovaca. Iako nije službeno prijavljen policiji, napad se dogodio, tvrdi jedan od svjedoka i organizatora Franco Dota. Ja sam rekao da je u Tkalču dogodio napad na 10 osoba. Oni ovdje govore o jednoj osobi, jednom slovenskom državljaninu. Oni smatraju da je napad isključivo i samo udarac koji je gospodin primio. Mi smatramo da je činjenica da smo verbalno izvrijeđani verbalni napad, činjenica da smo bili izloženi napad u pokušaju i ako neko nije izmlačen i premlačen, to ne znači da nije napadnut. Drugo što nas treba brinuti je pitanje koji su to novi klinci koji svoje uvjerenja odlučuju zaista provesti u akciju. Od 14 uhićenih napadača, 9 ih je maloljetno, dok su ostali ispod 30 godina starosti. Kako nam je ispričala jedna od napadnutih, Slavenka Lekić, napadači su bili dobro pripremljeni. Meni su indikativne neke stvari. Prvo, to da je većina, barem naših napadača, da su bili jako mladi, da su jako dobro raspoznavali znakove, tipa zastave, tako da su tačno znali koga će pikirati, jer su, dakle, tog prijatelja snimili iz tramvaja, snimili su mu nalepnicu na torbi. Barem iz mog iskustva se to do sada nije dešavalo, barem nisu bili toliko upućeni u tu neku simboliku. Ja zaista ne vidim nikakav razlog da se ljudi ganjaju u čoporima po ulici samo zbog toga što su drugačiji. I napokon možda najvažnije pitanje kako je moguće da se usred grada umalo dogodilo pravo krvoproliće, a da za to nitko nije odgovarao. Naime, oko 12 sati skupina mlađih osoba okupila se u prolazu Hadmica, te tamo donijela zapaljive boce, takozvane molotovljeve koktele, očito u namjeri da ih baci na povorku koja u tom trenutku bila okružena brojnim znatiželjnim prolaznicima. Policija je primijetila komešanje i srećom intervenirala. Na ovaj događaj, koji bi se gotovo mogao nazvati pokušajem ubojstva, završio je prilično bezazleno. 19-godišnji Marin S., 21-godišnja Mirna D. i jedna maloljetnica, iako zatečeni nad koktelima, zaradili su tek prekršajne prijave, jer su policije opovrgli da imaju bilo kakve veze s tim. Marina Burazer iz Zagrebačke policije. Posebno je osjetljivo pitanje suđenja za ratne zločine. Samo kod nas,
Naši legendarne ulete dana, zemlje hrvatskih velikana, nezapadni. Slušate aktualni 101. Eto i nakon 11 godina OSS bi s početkom 2008. mogao okončati svoju misiju u Lijepoj našoj. Najavio je to na jučer održanom Croatia Summitu u Dubrovniku šef spomenute organizacije za europsku sigurnost i suradnju Miguel Angel Maratinos i dodao da će u studenom ove godine predložiti povlačenje misije iz Hrvatske jer je izuzetno zadovoljno što je Hrvatska ispunila sve preuzete obveze i postala regionalni lider. Ozarena lica tu najavu objeručke je prihvatio premijer Ivo Sanader koji jučer u Dubrovniku reče da sad napokon možemo reći da u Hrvatskoj ostvarena stabilna demokracija. No je li zaista tako, obzirom da u Hrvatskoj još uvijek nisu u potpunosti riješeni problemi suđenja za ratne zločine, povratak izbjeglica i njihove imovine koje je nadzirao OSS. Priupitali smo to predstavnika srpske manjine u Saboru, Milorada Pupovca, on ne vjeruje da će se mandat OSS-a potpuno okončati jer još uvijek ima previše otvorenih pitanja. Posebno je osjetljivo pitanje suđenja za ratne zločine, s obzirom na činjenicu da je Hrvatska preuzima od Haškog tribunala nekoliko slučajeva, s obzirom na činjenicu da još uvijek postoji jedna vrsta arbitrarnoga odnosa u suđenju prema pripadnicima različitih etničkih grupa, odnosno Hrvata i Srba, i da naravno u javnosti još uvijek postoji prilično nerazumijevanje za potrebu da se svima, neovisno o etničkoj pripadnosti, sudi za ratne zločine. Jednakog stava je i Zoran Pusić iz Građanske udruge za ljudska prava koji osim problema vezanih uz suđenja za ratne zločine ističe i pitanje povratka izbjeglica i povrata njihove imovine. Vlada je veli čak i dosta toga napravila, no na terenu sve skupo još uvijek ne funkcionira kako bi trebalo. Postoje pogodnosti, ja mislim, puno veće nego što su bile za povratak izbjeglica, ali se je vrijeme prošlo. I svo moje iskustvo zadnjih skoro 12 godina je da su dolazili prije svega stari ljudi, da je vrlo malo dolazilo mladih ljudi. U tih 11,5 godina su se morali snaći negdje od Australije do Vojvodine. Ako Sanader želi da misao OSS-a u Hrvatskoj završi, onda mora riješiti otvorena pitanja povrata stanova bivših nosilaca stanarskih prava i daljnjeg razvoja povratničkih sredina. Ukoliko vlada do kraja godine ili do 10. 11. mjeseca napravi ozbiljan napredak u tom pogledu, onda su Sanaderove izjave opravdane. Ukoliko ne, bojim se da onda će odluka biti donesena na osnovi povjerenja, ali ne na osnovi realnog stanja. Unatoč tome što premijer tvrdi da Hrvatska spada u zrele demokracije, Pusić smatra da OSS mora i dalje zadržati ulogu monitora koji će u ime Europske unije, koje toliko težimo, u kriznim situacijama usmjeravati Hrvatsku na pravi put. To ne znači nikakvo tutorstvo, nego naprosto pomoć u jednoj tranzicijskoj zemlji koja ima prilično bolna iskustva, koja su izašle iz rata, gdje su prisutni ti ožiljci i gdje se ti standardi i oko ljudskih prava i oko manjina, koliko god oni postojali u zakonodavstvu, teško pretaču u praksu. Vaš aktualni 101. Crnogorsko tužiteljstvo traži istragu o ratnim zločinima u logoru Morin, najviše zato što glavna haška tužiteljica Carla Del Ponte sutra stiže u Podgoricu, tvrde tamošnji mediji. Tužiteljstvo je od Višeg Podgoričkog suda jučer zatražilo pokretanje istrage protiv 6 neimenovanih bivših pripadnika JNA, a mediji su objavili da bi među osumnjičenicima mogli biti bivši oficiri Mladen Govedarica i Mladen Goranović. Svi oni su u Crnoj Gori i dostupni su istražnim organima. Tereti ih se da su 1991. i 1992. u takozvanom sabirnom centru Morin prema zarobljenicima Dubrovačkog područja postupali suprotno međunarodnom pravu, a crnogorsko tužiteljstvo je pokrenulo istragu na temelju izjava preživjelih logoraša koje je prikupilo Hrvatsko državno odvjetništvo. Glavna crnogorska državna odvjetnica Vesna Medenica kaže da će u ovoj i svim budućim istragama zatražiti pomoć Carle Del Ponte. Aktualni 101. Srbija će od UN-ovog vijeća sigurnosti tražiti da haški osuđenici izdržavaju kazne u zemljama iz kojih potiču, a bilo bi dobro da i Hrvatska i Bosna i Hercegovina podupru tu ideju. Izjavio to tužitelj za ratne zločine Srbije Vladimir Vukčević i dodao da bi takva regionalna inicijativa ne samo naišla na bolji prijem vijeća sigurnosti, nego i stimulirala predaju optuženika koji su još uvijek nedostupni Haškom sudu. Aktualni 101. Počeo je marš mira za žrtve Srebrenice.
Više od 1000 ljudi krenulo iz mjesta Sapna kako bi odali počast žrtvama genocida nad bosanskim muslimanima. Proći će 105 km putem kojeg su Srebreničani pokušali doći do teritorije pod kontrolom BiH, a u Potočare će stići u srijedu na 12. obljetnicu pokolja. Iz Sarajeva se javila Ermina Gakić. Put s kojim će se kretati više od 1000 učesnika ovogodišnjega marša očišćen je od mina, a kretanje osigurava Policija Federacije BiH i Republike Srpske. Svaka od dnevnih etapa iznosit će oko 30 km, a na značajnijim mjestima predviđeno je održavanje historijskog sata koji će se držati od strane preživjelih svjedoka genocida. Pred ukop posmrtnih ostataka žrtava Srebreničkog genocida planirano za 11. juli, na dan obilježavanja 12. godišnjice genocida, posmrtni ostaci 464 žrtve bit će ispraćeni na put prema Srebrenici u ponedjeljak ujutro iz Visokog. Najava glavne tužiteljice Carle Del Ponte da će nazočiti komemoraciju Potočarima naišla je na oštro reagiranje članica udruge Majke enklave Srebrenice i Žepe. Nepovjerenje i razočarenje obitelji ubijenih Srebreničana u rad glavne tužiteljice Haškog tribunala ove godine je veće nego ikada do sada. Iz ove udruge kažu da su se godinama naslušali neispunjenih obećanja Carle Del Ponte vezano za hapšenje Mladića i Karadžića, tako da poručuju: mi joj nećemo zabraniti dolazak u Potočare, ali je nećemo ni primijetiti ako bude došla. Spomen soba u sklopu Memorijalnog centra Srebrenica Potočari zvanično će biti otvorena u ponedjeljak 9. jula. Spomen soba je posebno osmišljen muzejski prostor koji se nalazi u bivšem štabu nizozemskog bataljona UN-a u Potočarima. Aktualni 101. Sutra na Haškom sudu počinje suđenje Rasimu Deliću, bivšem zapovjedniku armije BiH, optuženom temeljem zapovjedne odgovornosti za ubojstvo, okrutna postupanja i silovanja koje su počinile snage pod njegovim zapovjedništvom. Sudit će mu se u Hagu, iako je Carla Del Ponte koji dan prije najavljenog početka suđenja bila zatražila prebacivanje procesa u BiH, jer je tužiteljstvu iznenada ograničen broj svjedoka koje može izvesti i vrijeme za izvođenje dokaza optužbe. Hrvatski političari u BiH ne uspijevaju se nikako dogovoriti što će zastupati u predstojećim razgovorima o ustavnim promjenama. Dogovoreno je samo da treba napustiti postojeći dvoentitetski ustroj i uspostaviti nove teritorijalno-administrativne jedinice. Iz Mostara javlja Tina Jelin. Politički predstavnici hrvatskog naroda za 10 dana potpisat će deklaraciju na kojoj će se temeljiti hrvatska pozicija u pregovorima o promjenama Ustava Bosne i Hercegovine. Rezultat je to polutajnog sastanka čelnika 2 HDZ-a, Hrvatske seljačke stranke Bosne i Hercegovine, HSP-a, Narodne stranke Radom za boljitak, inače stranaka koji imaju hrvatske zastupnike u parlamentima Bosne i Hercegovine. Željko Asić, HSP, Đapić, dr. Lišić. Uglavnom složit se oko dvije stvari. Prva je stvar da ne može se ostati Bosna i Hercegovina sa 2 entiteta i druga je stvar da srednja razina vlasti ima i izvršnu i zakonodavnu i sudsku vlast. I ništa drugo nije dogovoreno niti razgovarano, a sve ostalo samo medijske špekulacije i propucavanje. Iako su neki mediji prenijeli da je na sastanku dogovoreno kako će srednja razina vlasti biti sastavljena od 3 entiteta, odnosno 3 federalne jedinice, Asić, inače član stranke koja se zalaže za uspostavu regionalne Bosne i Hercegovine na gospodarskim principima, za naš radio kaže: znam samo da predsjednik Vučić neće potpisati samo neke avanture ko što su te 3 entitete, tako nešto za koje nema osnova, jer oni bošnjački političar se ne slaže s tim. Slično razmišljaju u Hrvatskoj seljačkoj stranci, ali i stranci Radom za boljitak. Da se na dosadašnjim sastancima zapravo ništa spektakularno nije desilo, novinarima je potvrdio i sam predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović, kazavši kako podrška ustroju Bosne i Hercegovine na 3 razine vlasti postoji, ali ne i kako bi Bosna i Hercegovina trebala u konačnici izgledati. Svi smo se složili da to ne mogu biti sadašnja 2 entiteta, a svi različito vidimo kako bi trebali izgledati te cijeline na srednjoj razini vlasti, kako bi se one trebale zvati, koliko bi ih trebalo biti i kako bi trebalo biti u suštini, kako bi trebali funkcionirati. Navode medija da oba HDZ-a imaju slično razmišljanje o srednjoj razini vlasti, demantirao i sam Čović. Odgovarajući na novinarsko pitanje, on je odbio potvrditi kako su 4 federalne jedinice sa Sarajevom kao distriktom, za što se zalaže njegova stranka, zapravo umivena priča o 3 entiteta sa etničkom dominacijom, za što se zalaže HDZ 1990.
2010. Nisam uopće nikad rekao da su etnički identiteti, to ste vi kazali, evo ja još jednom kažem to ste vi kazali, a što se tiče Sarajeva upravo tako kazali smo da Sarajevo treba biti organizirano kao posebna uređena cjelina ako će biti predstavnica Bosne i Hercegovine. To je nekav minimum s kojim smo mi krenuli u razgovore sa svim stranama. Sve navedeno da naslutiti kako su najjače hrvatske stranke u Bosni i Hercegovini daleko od konsenzusa oko ustavnih promjena, kako se to javnosti nastoji prikazati. Zbog čega se od deklaracije, koja će uskoro biti potpisana, očekuje tek konstatiranje stanja i podrška Bosni i Hercegovini sa 3 nivoa vlasti, na što su opredjeljene gotovo sve jače stranke. Oporba sveđe pokreti, kolkozi udruge, opozicija stranke partije, oporba udruženja, kolkozi pokreti. Glavni odbor SDP-a prekosutra će napokon izabrati premijerskog kandidata. Prema najavama, ali i obećanju friškog šefa Zorana Milanovića, to bi trebao biti njihov glavni ekonomski strateg Ljubo Jurčić. Međutim, vrlo lako se može dogoditi da glavni odbor stranke u utorak Jurčića ne prihvati i na čelo eventualne SDP-ove vlade postavi čovjeka kojemu to mjesto po logici stvari i pripada, predsjednika stranke Milanovića. Politički analitičar i profesor na Fakultetu političkih znanosti Ivan Šiber drži da bi Jurčić bez pardona mogao izgubiti mogućnost borbe za premijersku fotelju. Potpuno je logično, barem u našim uvjetima, da je predsjednički kandidat u isto vrijeme i predsjednik stranke koja pobjedi na izborima. Da li se radi o općini, da li se radi o gradu, da li se radi o državi, netko vodi određenu ekipu do pobjede. Prema tome, bilo bi potpuno logično i najfunkcionalnije da to bude u smislu kandidature, a u izborima o tom potom da to bude gospodin Milanović. Jurčićeva epizoda u ulozi premijerskog kandidata bila je stjecaj okolnosti. Račan ga ni krivog ni dužnog predložio za tu funkciju i javnost ga relativno dobro prihvatila. Jurčić ima svoj ekonomski program. Ekonomski program zahtjeva cijelog čovjeka. Premijerska funkcija je kudikamo kompleksnija, to je čovjek koji mora politički komunicirati sa javnošću, sa inozemstvom, sa drugim političkim strankama, čovjek koji zapravo mora koordinirati rad, pa prema tome taj problem ekonomskog razvoja i realizacije programa prepušta se potpredsjedniku stranke ili nekome drugome. U konkretnoj situaciji to bi trebalo biti naravno gospodin Jurčić. Jurčić se do sad nije izjasnio niti o jednom strateški važnom pitanju osim o gospodarstvu, stoga stavlja u nepovoljan položaj spram HDZ-ovog gazde Ive Sanadera. Još kada se tome dodaju gafovi oko njegove politički podijeljene obitelji ili reakcije na Milanovićev prijedlog o ukidanju prava glasanja u dijaspori, jasno je da Jurčić ima sve manje šansi. Nema nikakvog razloga da SDP ne promijeni svoj stav. Na kraju krajeva u životu se čine i dobre i loše stvari, ponekad se i pogreši. Najgora je stvar ako se insistira na pogrešci koja onda može dalekosežno dovesti do velikih problema. Što će SDP napraviti? Naravno, to je njihova unutar stranačka stvar, s time da će reperkusije biti za sve nas zajedno. U trima današnjim incidentima u Bagdadu ulici poginula najmanje 25 osoba. Simultano su eksplodirale 2 autobombe u bagdadskoj četvrti Karadi, pri čemu je poginulo najmanje 8 civila, dok je 17 regruta iračke vojske poginulo u eksploziji bombe na putu prema glavnom gradu. U međuvremenu je ustanovljeno da bi broj mrtvih u jučerašnjem napadu kamionom bombom na sjeveru Iraka mogao preći 150, što bi taj incident učinilo jednim od najgorih od početka američke invazije. Aktualni 101. Pakistanske snage sigurnosti detonirali su noćas dio zida oko Crvene džamije u Islamabadu, gdje već 6 dana prosvjeduje nekoliko stotina islamskih studenata. Rupa u zidu napravljena je kako bi se omogućilo ljudima da izađu ako žele, a ujedno se omogućava snagama sigurnosti jasni uvid u situaciju, tvrde dužnosnici. Pakistanski predsjednik Pervez Musharraf već je zaprijetio da će poubijati sljedbenike radikalnog svećenika u džamiji, a on se za sad suzdržava zbog žene i djece koje se nalaze unutra. Vođa protesta protiv Musharrafa naveo pak da će oni njegovi suborci radije umrijeti nego se predati. Aktualni 101. Izraelska vlada odobrila dakle oslobađanje 150 palestinskih zatvorenika, iskazujući time potporu predsjedniku palestinske uprave Mahmudu Abbasu. Naime, prema najavi izraelskog premijera Ehuda Olmerta iz zatvora će pustiti samo pripadnike Fataha, i to one koji nisu sudjelovali u terorističkim napadima. Time, veli Olmert, žele ojačati umjerenu palestinsku struju. Aktualni 101.
Oko 100 milijuna ljudi iz cijelog svijeta izabralo je novih 7 svjetskih čuda. To su kineski zid, rimski koloseum, palača Taj Mahal u Indiji, sveti grad Inka Machu Picchu u Peru, kip Krista Iskupitelja u Brazilu, antički grad Petra u Jordanu i piramida drevnih Maja Chichen Itza u Meksiku. Namjerno tempirano na simboličan datum 7.7.2007. ti su arhitektonski pothvati ljudske civilizacije novim čudima proglašeni na svečanosti u Lisabonu, nakon višegodišnjeg prikupljanja glasova preko interneta i SMS poruka. Na početku spektakularne ceremonije naglašeno je da je trenutak povijesno važan jer je riječ o ikad napravljenom globalnom izboru. Evo malo detalja o novim čudima. Kineski zid dug je gotovo 6700 km i najduža je građevina koju čovjek ikad napravio. Prosječno je visok 16 metara, a širok između 5 i 8. Zid datira iz 7. stoljeća prije Krista, a sagrađen je kako bi branio Kinu od navala Huna, Mongola i drugih nomadskih naroda. I by the way, jedini koji se vidi iz svemira. Drevni grad Petra u jugozapadu Jordana izgrađen je u antičko doba na ravnicama Mojsijeve doline, a bio je glavni grad Arapskog carstva i centar trgovine. Grad je poznat po vodenim tunelima i fascinantnim građevinama uklesanim u stijene. Kip Krista Iskupitelja, visok 38 metara, nalazi se na vrhu strme planine Corcovado i širi ruke nad Rio de Janeiro. Napravljen u Francuskoj 1926. te u dijelovima dovezen brodom u Brazil, nad Rio je postavljen 1931. godine. Machu Picchu u Peru simbol je carstva Inka iz 15. stoljeća, a njegovi zidovi, palače i hramovi izgrađeni su usred Anda na nadmorskoj visini od 2400 metara. Stepenasta piramida Chichen Itza u Meksiku bila je sveto mjesto drevnih Maja. Izgrađena je prema sunčevom kalendaru, a sjene koje u proljetnom ekvinociju padaju na piramidu izgledaju poput zmija koje silaze niz stube. Unutar piramide na posljednju žalja nalazi se tron crvenog jaguara. Amfiteatar Koloseum otvoren je u Rimu 80. godine nove ere na ideju cara Vespazijana. Prvenstveno namijenjen za borbe gladijatora, arena imala 50.000 sjedećih mjesta i značajno je utjecala na dizajn modernih stadiona. Bijeli mauzolej Taj Mahal u indijskoj Agri dao je izgraditi car Mogul u 17. stoljeću za svoju ljubljenu ženu koja je umrla pri porođaju. Arhitektura je kombinacija indijskog, perzijskog i islamskog stila, a na izgradnji je 17 godina radilo više od 20.000 radnika. Spomenuo da među ostalim nominiranim znamenitostima bili Eiffelov toranj, Kip Slobode, Akropola, Kremlj, opera u Sidniju, Angkor, skulpture na Uskršnjem otoku, Aja Sofija, hram Kiyomizu, dvorac Neuschwanstein, Stonehenge i Timbuktu. Žao mi za Stonehenge. Originalnih 7 svjetskih čuda odabrao je prije 2000 godina grčki graditelj Filon. Među njih uvrstio Semiramidine viseće vrtove u Babilonu, kolos na Rodosu, Zeusov kip u Olimpiji, Artemidin hram u Efezu, svjetljenik u Aleksandriji, mauzolej u Halikarnasu te velike piramide u Gizi. Kako su potonje jedine ostale sačuvane do današnjeg dana, švicarskog umjetnika i muzeologa Bernarda Webera, to je 2001. potaknulo da pokrene izbor za 7 novih svjetskih čuda, s ciljem da se ohrabre kulturne različitosti podržavanjem, očuvanjem i restauracijom spomenika, a i da ljudi inspirira da više cijene kulturno nasljeđe. Iako se UNESCO distancirao od izbora, ocjenivši da lista odražava mišljenje samo onih koji su glasali, Webera to nije pokolebalo, pa je tako već najavljen novi izbor 7 prirodnih čuda svijeta. Nominacije se već primaju, a proglašenje je najavljeno za 8.8.2008. Aktualni 101. Nažalost, ova nedjelja je još jedna u nizu koje nazivamo crnima. Čak 6 ljudi je stradalo u prometnim nesrećama diljem Hrvatske. U stravičnoj prometnoj nesreći koja se jutros rano dogodila na Malom Ižu poginule su 2 djevojke i 1 mladić. Pretpostavlja se da je do nesreće došlo kada je vozač izgubio kontrolu nad kombijem u kojem se nalazilo 4 mladih Ižana te pao u provaliju. Nešto kasnije u sudaru motora i osobnog automobila u Zadru poginuo motociklista, jednako je okončana prometna nesreća na autocesti Rijeka-Zagreb, zbog čega je dionica između Kikovice i Čala nekoliko sati bila zatvorena.
Kod Slatine je poginuo inspektor Virovitičko-podravske policije. On se automobilom zaletio u betonsku ogradu i stup, te na mjestu ostao mrtav. Trenutno prometna situacija se primirila, bar što se tiče nesreća, javlja Irena Belamarić iz Haka. Plaćen je promet na glavnim prometnicama u smjeru mora i unutrašnjosti, posebice na autocestama Zagreb, Split i Rijeka-Zagreb. Na naplatnim postajama Lučko na izlazu s autoceste Karlovac-Zagreb nema kolone. Na autocesti Zagreb-Macelj kolona kod naplate Trakošćan u smjeru Maclje 4 km. Zabrana prometa za teretna motorna vozila najveće dopuštene mase iznad 7,5 tona vrijedi danas do 23 sata na svim važnim državnim cestama. Na autocesti Zagreb-Split između čvorova Ogulin i Brinje te Sveti Rok i Maslinica zabrana vrijedi do 20 sati. Na graničnim prijelazima Macelj, Bregana, Kaštel, Pasjak i Stara Gradiška pojačan je promet osobnih vozila u oba smjera. Trajekti plove prema redu plovidbe. Zadnja vijest. Sjećate li se Zagija? Mala plava vjeverica koja čak imala i svoju pjesmu obilježila je najvažniji sportski događaj koji se održao u Zagrebu. Da, pogodili ste, riječ o univerzijadi koja je prije točno 20 godina održana u hrvatskoj metropoli. Prije 2 desetljeća u srpnju 1987. Zagreb je bio domaćin 14. svjetskih studentskih igara i dom za skoro 3,5 tisuće sportaša iz 122 svjetske zemlje, koji su osim duha globalnog sela gradu donijele potpunu obnovu sportske infrastrukture i zaradu od tada basnoslovnih 330 milijuna eura. Ideja o univerzijadi podno Sljemena nastala je 5 godina ranije, zbog sjajnih rezultata zagrebačkih sportaša, ponajprije Cibone, Dinama i Mladosti, koji su te godine bili državni prvaci. Tadašnji Gradski savez za fizičku kulturu kandidirao se u konkurenciji New Delhija, Brisbanea i Indianapolisa za studentske igre bez jednog sportskog objekta. A organizaciju i lobiranje za domaćinstvo je preuzeo bivši Cibonin Alfa i Omega Mirko Novosel. Ostalo je, kažu purgeri, povijest. Zbog univerzijade Zagreb je dobio i Arun, koji je sad gradski ponos, Cibonin toranj i dvoranu, obnovu Maksimitskog stadiona i doma sportova, te velik broj novih manjih sportskih borilišta. Naravno, uređeni su glavni gradski trgovi, svi studentski domovi, a sagrađen je i novi autobusni kolodvor. Od tada, znači dugih 20 godina, Zagreb izuzev skijaške staze na Sljemenu nije dobio niti jedan novo izgrađeni sportski objekt vrijedan spomena. To bi se, nadamo se, trebalo promijeniti sa svjetskim rukometnim prvenstvom 2009. No ako se prisjetimo cijele frke oko odabira izvođača za izgradnju 2 dvorane, preostaje nam samo nadati se najboljem i s nostalgijom se sjećati univerzijade. Meteorolozi za sutra prognoziraju pretežno sunčano, vruće i sparno. Jutarnja temperatura od 17 do 19, a najviša dnevna do 33 stupnja. Aktualni 101. Pročitala je Sanja Pleša, realizirao Željko Aras. Novinarili su Tomislav Čehulić, Petar Pankota, Ema Tarabokija i nedeljni urednik Aleksandar Tešić.